Lijep pozdrav. U ovom zadatku odredit ćemo u razvoju ovog zadanog binoma onaj član koji ne sadrži x. Što može djelovati malo čudno, jer pazite, ako je tu x, tu x, pa kako ćemo mi dobiti da nema x? E, x-evi će se poništiti. Krenimo redom. Dakle, općenito, prvi plus drugi na n-tu, dakle imamo binom na potenciran, da vidimo, n je 7 kad se usporedi. Prvi član je ovaj ovdje, dakle jedna polovina, peti korijen iz x, mi ćemo to pisati, pazite, vidite da ovdje imate x na minus prvu, ovdje s korijenima, amo mi sve zapisivati u obliku, znači korijene ćemo prebaciti u x na jednu polovinu, jednu trećinu itd. Dakle, prvi član je jedna polovina, x na peti korijen iz x je kao x na jednu petinu. Drugi član je ovaj ovdje. Pazite, ima plus, to je u redu, da je imao minus, onda bi i minus ušao drugi član. Dakle, drugi član je 2. E sad, koliko je ovo? Korijen iz x na minus prvu. Korijen je kao na jednu polovinu. Dakle, x na minus prvu pa na jednu polovinu. I sada kad imamo bazu na eksponent pa još na eksponent, onda se eksponenti jednostavno množe. Dakle, imamo 2x na minus jednu polovinu. I opći član izgleda ovako. N povrh k puta prvi na n minus k puta drugi na k. I sad krenimo ubacivati redom sve što znamo. Nema veze ako dio ne znamo. N 7, super. Povrh k. E sad ja ne znam koji je to član, prvi, drugi, treći, znači ne znam ništa koliki je k. Nema veze. Puta prvi član, rekli smo da je to jedna polovina x na jednu petinu i sve na n minus k, dakle na 7 minus k. Ok, idemo dalje. Drugi član je 2, x na minus jednu polovinu, piše tu, i on treba ići na k. Možemo li mi ovo riješiti? Naravno da možemo djelomično. Pa imamo taj dio koji možemo rješavati. 7 povrh k neka za sad čeka. E sad, budući da ovdje imam jedna polovina puta x na jednu petinu na 7 minus k, ja lijepo to mogu sve razvojiti. Dakle, jedna polovina na 7 minus k puta x na jednu petinu pa na 7 minus k, što će biti isto po ovom principu. Ako je na jednu petinu pa na 7 minus k, onda se množi to. Dakle, jedna petina množi 7 minus k. Puta 2 na k i puta x na minus jednu polovinu pa na k, x na minus jednu polovinu k. I što ćemo sada? Pa vamo, prepisat ćemo koliko možemo, 7 por k, odnosno izračunat ćemo što možemo. Jedna polovina na 7 minus k, to neko ostane ovako, mada bi to mogli. E, palo mi je na pamet. Vidite, sve se lijepo množi puta puta. Pogledajte, ovdje imamo 1 na 7, razlomak možemo rastaviti, 1 na 7 minus k, što je 1, a ovdje je 2 na 7 minus k. Zašto to razdvajam? Zato što ovdje opet imam puta 2 na k. Znači imam iste baze, pa ćemo moći to srediti. Puta x na, ovo ćemo sve lijepo izmnožiti, 1 petina puta 7 minus 7 petina minus 1 petina k, puta 2 na k, puta x na minus 1, što je ovo polovina k. I sad ćemo mi lijepo, vidi se i ovo, 7 povrh k. Vidimo, gdje sve imamo x, sve se množi, gdje je sve baza x, tu i tu, ali imam i bazu 2. Dakle, ovako imam, 2 na k kroz 2 na 7 minus k, bazu 2 prepišem, a eksponente oduzmem. Ovo je bilo u brojniku, znači ide k minus, a ovo je bilo u nazivniku, pa to oduzimam i pišem zagradu jer su dva člana. Puta x imam tu i tu, bazu prepišem, a budući da se množi, eksponente zbrojim. Dakle, 7 petina minus 1 petina k je bio prvi eksponent, plus drugi koji je minus 1 polovina k, pa ću jednostavno upisati minus 1 polovina k. Nastavljamo. Dakle, ako ja želim član koji ne sadrži x, a ja tu imam x, kad je moguće da nema x-a? Jedino ako je dobijem x na nultu. I svaki broj na nultu daje 1. Što to meni znači? Da mi ovaj eksponent gore mora jednostavno biti 0. I sad ću to sa strane negdje riješiti. 7 petina minus 1 petina k minus 1 polovina k je jednako 0. I meni je cilj sada dobiti koliki je taj k.
sve množim sa 10 sa zajedničkim nazivnikom od 5 i 2, znači 10 dijeljeno 5 je 2, puta 7 je 14, minus 10 dijeljeno 5 je 2, puta ovih minus 1k je minus 2k, i minus 10 dijeljeno 2 je 5, puta k je 5k, jednako 0. I ovo se lako riješi, dobijemo da je k jednako je 2. I sad jednostavno uvrstimo umjesto k 2. Dakle, tu nastavljamo. 7 povrh 2 puta 2 na, ako je k 2, 2 minus 7 minus 2 je 5. Puta x na, trebam li ovo računati? Trebam li uvrštavati da je tu k 2? Pa ne trebam. Zapravo znam što ću dobiti. 0. Na 0. I sad se ovo lako izračuna. 7 povrh 2 možemo na dva načina. Znači ovako. Ako je dole 2, raspisujem 2 puta 1, i gore krenemo od sedmice, ali samo prva dva broja, 7 puta 6, ili lijepo doslovno, znači 7 povrh 2 je 7 faktorijela kroz 2 faktorijele puta 5 faktorijela i tako dalje, puta 2 na, koliko ovo 2 minus 5 je, na minus 3. Što je 1 kroz, evo ovdje ćemo, 2 na minus 3 je 1 kroz 2 na 3, dakle 1 osmina. I to je to. Zapravo kratimo malo. 6 i recimo ovih 2 dijelim sa 2. Pa gore 3, ovdje 1, 21 osmina. Dakle, član koji ne sadrži x u razvoju ovog binoma je 21 osmina. Hvala što ste gledali i ovaj video.